Danas u ovoj epizodi istražujemo jeziva, ajmo reći ta jeziva ukleta mjesta koja je srušena tokom rata, a Boga mi imaju bolnu istoriju kod koje sam čuo, znači dosta podataka. Šta se tu svašta dešavalo, pa ajmo da krenemo. To je to. Ovo je beskućnica. Moramo biti. Oh my God. Tamo ne bi išlo. Oh my God. Zanimljivo. Idemo na Neretvu. Rijeka mog grada. Zove se Neretva. Nećete vjerovati šta sam ovdje našao. Ne znam da li se vidi. I ovdje piše Sotona, Satan. Evo kao što vidite. Ovdje je neki kult bio nešto, šta je? Vidite kako to izgleda. Vidite zvijezdu. Kako to izgleda.
Evo vidite. I ovdje je pentagram. Samo malo. Jako čudno. Ritual se odjavio. Nisam znao. Lijep prizor. Neretva. Nadam se da nema nikoga. Samo ptica. Dobro. Kako lijepa mala plaža, mini ajmo reći. Jako lijepo ovdje. Jako lijepo mjesto za kupanje. Ovo je plaža malo ukleta tokom noću. Ovuda. Skrivalište već. I to ima ako neki tunel. Eto tako. Eto tako. Idemo se mi vratiti polako. Ovdje noću ne bi preporučio nikome da ide. Tako da.
ovog kuta. Nećemo da samo da vidim. Evo ga i ovdje. Svašta. Sada se moramo gore vratiti, vidimo se kasnije. Evo ga, vraćamo se putem gdje smo došli. Strašno mjesto. Nikad nisam prije ovdje bio. Možda kad sam bio mali, možda ne sjećam se, ali evo. Opa. Opa. I to je bilo to. Like, share i subscribe na moj video. I vidimo se u narednom videu. Pozdrav!